Pozdrav ljudi! Danas radimo jedan zanimljiv kolač ili čokoladicu koja je svima vrlo poznata. Pa krenimo. U čistu zdjelu stavljamo 150 g mljevenog keksa, 100 ml mlijeka, 50 g šećera, 100 g omekšanog maslaca, te 100 g otopljene čokolade za kuhanje. Sve sastojke mikserom sjedinimo. Nakon toga u pleh veličine 22 x 27 ravnomjerno raspodijelimo smjesu te podlogu stavimo u frižider dok pripremamo kremu. U čisti lonac ulijemo 700 ml mlijeka, 50 g šećera te miješamo postupno dodavajući 120 g griza. Nakon što je griz gotov, u njega dodajemo 180 g kokosa te sve skupa sjedinimo pjenjačom ili ručno, svejedno je. Nakon toga vadimo iz frižidera prethodno ohlađenu podlogu, dodajemo kremu od griza, sve ravnomjerno lijepo raspodijelimo te također stavljamo ponovno na hlađenje. Radimo čokoladnu glazuru. Vrhnje za šlag stavimo na srednju temperaturu te kuhamo do vrenja. Nakon toga sklonimo s vatre i odmah prelijemo preko iskidane ili još bolje nasjeckane čokolade. Znači miješamo dok se sva čokolada ne rastopi. Nakon toga prelijemo po kolaču. Bounty kolač je gotov. Kolač stavite u frižider kako bi se čokoladna glazura stisnula. I to je to. Nadam se da će vam se sviđati i uživajte u svojoj omiljenoj čokoladici. Pozdrav!